Oni kažu udarali su milicajca maloljetno, kaže dijete, vode ga dvojica i udaraju mi ga na kapiju. Stajalo je dijete na ulaz u svoju kuću. Sram ih bilo. A jesu li ušli u vašu kapiju, u vaše dvorište? Skretnica za našu kuću na kapiju. Tu su mi dijete maloljetno uvatili. A zašto? Rekli su ja sam bila ovdje, jer su mi pohapsili muža i starijeg sina. Sad odjedan put maloljetno svjedoci koji su svi stajali tu kažu da on nije nikoga.